Vjerujemo, ima li drvenih kapelica u Dugom Selu? U okolici ima sigurno, to mogu i ja potvrditi, jer upravo ćemo o drvenim crkvama i kapelama u Turopolju i okolnim dijelovima središnje Hrvatske sa našim gostima koji će najaviti jedan lijepi festival drvenih kapela Sankta Barbara. Pratim, sve si dobro rekao. S nama su glazbenica Ovo tvoje čvarke ne mogu ni čitati koliko su mali. Mravunac Fabijanić. Dobro jutro. Dobro jutro. Valentina Badnjak-Pintarić, organizatorica, i Andrej Grozdanov, glazbenik. Dobro nam došli. Hvala puno. Hvala. Pa evo, možda za početak da nam objasnite o tom festivalu nešto više. Vi ste organizatorica. Prvo, zanimljiva lokacija, odnosno lokaciji je ove drvene krasne crkve i kapele još koje potječu iz neke iz 17. stoljeća. Tako je. Neke su i po 300 godina stare i evo u ovom festivalu drvenih kapela Sankta Barbara po prvi puta ćemo ih uglazbiti. Ono što je zanimljivo je da kapela nema mnogo. Neke su naravno, zub vremena ih je ne samo načeo nego i dokrajčio. Neke su sačuvane, neke obnovljene. I onda ste u sve to uveli i moderni trenutak, ili kako bi se to na starohrvatskom reklo, moderni touch. Moći će se pratiti koncerti putem interneta. Tako je, otvorenje 7.7. u Velikoj Mlaki. Sutra, rekli bismo. Dakle, da, sutra već u Velikoj Mlaki u kapeli Svete Barbare. Ars Longa nastupa i na www.festivaldrvenikapela.com možete svi gdje god da ste pratiti u 20 sati live streaming, dakle prijenos uživo koncerta i otvorenje. I to možemo pratiti i gospođu Lindu Mravunac Fabijanić, je li tako? Na klavi čembalu ili samo čembalu? Na samo čembalu. Samo čembalu. Evo nekoliko riječi o čembalu za one koji ne znaju, to je zapravo preteča mnogi misle da je glasovira. preteča, ali zapravo ima drugačiji način izvođenja. Ali ranije se zapravo počeo vam je čembalo mješavina tamburice i klavira, zato što ima trzalicu malo unutra. Uspjet ćete nositi kod tamburicu čembalo? Ne na jednom ramenu, nažalost, ipak trebam pomagača. Uglavnom krasan instrument, a ansambl Ars Longa je barokni, zapravo ansambl za staru glazbu, tako da izvodimo baš baroknu glazbu, koja će, vjerujem, prekrasno oživjeti ove drvene kapelice, isto kao što će i naša glazba krasno oživjeti. Pa koja je ovo baš Santa Barbara i jest iz baroka. Tako je, da. Zato će taj program biti prekrasan. Osmislili smo krasan engleski program sa 4 pjesme koje će otpjevati naša sopranistica. Engleski? Ko je glavni? Molim? Ko je glavni? Glavni je Henry Purcell na našem programu, ali nije. Imamo i John Blowa i još neke, dakle, dva Williama, William Croft i William Babel. Uglavnom, jedan jako zanimljiv i raznolik program. Tako da, evo, nadam se da će uživati svi i oni malobrojna publika koja će biti u kapelici, isto kao i veliko brojna koja će pratiti preko veliki brat koji vas gleda. Kako ste uopće došli na ideju napraviti nešto ovako? Pa već nekoliko godina planiram i kuha se taj projekt. Nemojte kuhati u drvenim kapelicama. Ne, ali sve se te ideje pomalo kuhaju godinama i evo sada, hvala Bogu, zahvaljujući gradu Velikoj Gorici, Ministarstvu kulture, Zagrebačkoj županiji, Sisačko-moslavačkoj županiji i jednom širokom krugu ljudi, zapravo volontera iz Velike Mlake, dobrovoljno vatrogasno društvo, Društvo žena Velika Mlaka i Veliko Polje. Sada ne nabrajam sve da nekoga ne propustim. Uglavnom, fenomenalno je kako je ovaj projekt potaknuo ljude lokalne da se uključe iz Pokupskog društva žena, da se uključe i da pomognu. Dakle, svima je stalo da se ove kapelice i na taj način ožive. Što ste vi po zanimanju? Ja sam diplomirana muzikologinja i profesor povijesti i glazbe. Dakle, ali znate da ima puno tih drvenih kapelica, čak u Levim Štefankima, jel da, ona stara, pa i u Sisku vašem isto i kuća i ne samo kapelica. Dakle, to je taj nekako dio gdje ih najviše još ima. Znamo neki broj možda? 40-ak ih još ima. Zapravo ima čak jedna i u Moslavini, 300 godina stara. U Posavini ih ima, Pokuplje naravno i Turopolje. Pa sve do Kraplja tamo, Jasenovac. Tako, u Turopolju ih zapravo ima najviše. Na tom području rasta hrasta lužnjaka. Zanimljivo je koliko su se godine uspjeli održati. Da. I osim što ih je nagrizao zub vremena i Domovinski rat i učinio svoje, ova u Ljevim Štefankima je dobila bočno jednu granatu i uređena je sada, naravno, ali puno ih je nažalost nestalo u Domovinskom ratu. Gospodine Grozdanov, vi ćete također svirati, ali ne sutra?
Ne, u srijedu i to točno u ovoj kapeli u Lijevim Štefankima. Pogođenoj. Da, a vi ste zapravo glazbenik s kojim instrumentom? Sa gitarom. A vi možete nositi. Da. Vama ne trebaju pomagači, a zato ste i donijeli gitaru. Čućemo vas nešto kasnije. Kako vam se sviđa zapravo cijela ova ideja? Odlično, gitara je inače sastavljena od drva i metala i žice i takav instrument dovesti u drveni prostor je nezaboravno. I kad mi je organizatorica to spomenula, odmah sam potegnuo sve moguće poznanike iz prošlosti da snimimo jedan DVD live tamo. Aha. Gledamo usput i malo unutrašnjosti ovih crkava, prekrasno djeluju ti ornamenti i sve kako to izgleda. No, kako će biti vaša glazba? Što ćete svirati? Da, inače se bavim popularnom duhovnom glazbom dugi niz godina, tako da ću izvesti program Acoustic Songs of Faith ili pjesme vjere na akustičnoj gitari. To su skladbe iz... To je solo, jel? Solo. Fingerstyle gitara, to je poseban način sviranja. Možete i country glazbu odmah. Može, to je to. To ćemo poslije. To je za bis. Sad si otkrio. Ispričavam se. After kapela part. After, aha, imat ćete, to će se produžiti. Vilimus Nelsonusa će poslije. Kad god ustanemo, možemo vas pratiti. Sve će se snimati, sve će biti i na internetu. Vas ćemo zamoliti da krenete ka vašoj gitari, pa ćemo vas čuti. Što ćete nam svirati? Pjesma je iz 19. stoljeća. Kakav prijatelj Isus. Mnogi su je otpjevali, Aretha Franklin, a u Hrvatskoj i naš Džiboni također. Kakav prijatelj je Isus. Evo, dok se pripremite... Prekrasno, ali nemoj pjevati. Neću. Sad još jedan put ponovimo, od kada do kada, i ako možemo nekoliko crkava još koje jesu. Tako je, od 7. do 14.7. Dakle, 7.7. u 20 sati na www.festivaldrvenikapela.com krećemo sa live streamingom. Sve ostale koncerte, a to su u Velikoj Gorici u kapeli Ranjenoga Isusa Anabela Barić, sopranistica i Erazem Izidor Grafenauer na teorbi. Zatim u Ljevim Štefankima Andrej Grozdanov u srijedu 10. 11. smo u Jakuševcu, jedinoj zagrebačkoj drvenoj crkvi. Tako je, Svetog Marka Evanđelista, Franjo i Josipa Bilić, čembalo i glas. Zatim 12. u Gustelnici u predivnoj Boleovoj drvenoj katedrali, tako ju zovu, Branko Mihanović na oboji. 13. u Gladovcu Pokupskom, naš i svjetski jedan od najpoznatijih didžeriduista Dubravko Lepen, i 14. u nedjelju, znači opet za tjedan dana, u Staroj Drenčini u Svetog Ivana Krstitelja, kamerata Garestin Ivana Lazar, sopran, Berislav Puškarić bas, Krešimir Lazar čelo i Krešimir Has čembalo. Znači Stara Drenčina, Burot, ništa. Ok, dobro, hvala vam lijepa. www.festivaldrvenikapela.com za sve više informacija. Vama uspješan festival. Hvala lijepa. Andrej, krenimo. Izvolite.